Dakle, ovdje ćemo izvršiti dodavanje matica. Tako da ćemo ova dva gornja izmjestiti ovdje u stranu, na ovo prazno mjesto, jedan iznad drugoga, dok ćemo ovaj tu i ovaj ovdje, u kojoj smo prethodno pripremili okvire, a to ćemo pokazati sad na snimci kako, metnuti na njihova mjesta. Tu bi se trebala vratiti sva izletnica i prihvatiti novu maticu. Pogled iznutra. Dakle, satna osnova, okvir s medom, prazan okvir izvađen, okvir s medom, prazan okvir, satna osnova. S time da će na ovo mjesto doći još jedan okvir s medom iz košnice iz koje ćemo valjiti, uzeti okvir. Dakle, pogled nukleus iznutra, satna osnova, okvir s medom, prazan okvir, tu će doći okvir sa medom i pčelom koja je pripadajuća, okvir s medom, prazan okvir i satna osnova. Evo. Dakle, malo ćemo suziti leta. Za početak da ne bi došlo do grabeži. Za početak smo suzili lete da ne bi došlo do grabeži. Vidite, stara pčela se već vraća na svoje staro mjesto, ali u toj košci neće biti matica. Obzirom da smo zamjenu obavili, da se pčele vraćaju sa izleta, malo ćemo koristiti da bude ipak šire otvoreno. Ćemo nešto drugo. Evo ovako, to će biti sasvim solidno. Evo, sad ćemo iz paketa u kojem su matice izvaditi jednu. Obavezno prilikom dodavanja matice je bitno podesiti. Evo, sad ćemo nam da se vidi. Dakle, nužno je podesiti da je mogu osloboditi maticu i da matica može izići.
Ukoliko se to ne napravi, ništa od posla. To je to. I maticu u kavizu ćemo dodati ovdje iznad, gdje ima mjesta. Evo. To je to. Čovjek će napuniti kušnicu. Evo vidimo dolje na letu kako one ulaze. Poslije dok završimo sa svim košnicama doćemo pogledati kako se napunilo čelo. Istu stvar ćemo napraviti ovdje. Samo obzirom da onaj sam nukleus ja radio sam, ovdje nema mjesta iznad. Treba provjeriti. Evo, kao što se vidi. Matica nema prostora. Sad ima. Tu je unutra obilježeno. Sad ćemo ići provjeriti kako su ove matice prihvaćene. Danas je prošlo 12 dana od dana dodavanja, odnosno evo 13. dan. Pa ćemo izvršiti provjeru kako su te matice prihvaćene. Evo, tamo jedno društvo i ova dva za početak. Ovdje se, ne znam da li se vidi, evo, leglo. Ličinke unutra, tako je i s druge strane. Čele su prilično mirne. Jedni problem koji se pojavio to je da su ih opljačkale, ali unutra se vide u ćelijama jajašca. Sad ćemo probati pronaći maticu. Gore pritoče. Znači, evo ga. Matica je uspješno prihvaćena. Već se lijepo legla kolut. Tako je i sa druge strane. Jedini problem s kojim sam suočen u ovoj situaciji je to što one okvire s medom koje sam dodao praktički su tuđice odnijele. Došlo je do grabeži, provjerit ćemo još u ovoj kakva je situacija. Kavez je prazan. Ima jedna pčela, to ćemo pustiti neka izađe van. Isto kao i u prethodnom, nećemo ni tražiti maticu,
Zaleženost je dosta velika. Jedino što ćemo izvršiti prvo kasnije, tu sam našao na par mjesta gdje su dva jajašca. Ne znam koliko ćete to vidjeti. Ali tu je tako. No dobro. Nekog unosa ima, pelu da ima. Na ovom okviru je starije leglo. Ili bi bar trebalo biti. Da. Nema legla. Dalje. Ništa. Ovaj okvir se dosta meda. Dakle, matica nam je ovdje ostala skrivena. Dakle, na ove dvije je uspjeh. Idemo dalje. Povlačimo ovo društvo ovdje. Ćemo iz ovog kuta. Količina nektara je ok. Nektara ima dovoljno. Evo je matica. I mlada je jašca jednodnevna, koja larvica ovdje u ovom dijelu. Odlično. Nektar i pel. To je u redu.